Bačić, čini vam se da ima suglasja oko nacrta izmjena Ustava koji su sutra na raspravi na plenarnoj sjednici? Pa kao što znate, izmjene Ustava i Ustavnog zakona u Ustavnom sudu donose se u proceduri od tri koraka. Dakle, mi smo sutra na drugom koraku. Kada raspravljamo o izmjenama Ustava i Ustavnog zakona u Ustavnom sudu, nakon što smo proveli četiri kruga konsultacija između klubova vladajućih i klubova oporbe. Na početku ulaska u promjene Ustava dali smo okvir u kojemu smo skloni ući u izmjene Ustava jer držimo da je to opravdano i da je ta izmjena proizišla iz rasprave o zakonu o referendumu. Kad su sve političke stranke, neovisno da li su bile vladajući ili su bile oporbene, jasno izrazile svoj stav da je apsolutno podnormiran zakonski okvir kad je u pitanju neposredno izjašnjavanje građana u Republici Hrvatskoj, odnosno referendum. I tu smo bili apsolutno suglasni da je potrebno zbog toga ne samo donijeti novi zakon, nego izmijeniti okvir kojega definira Ustav i Ustavni zakon u Ustavnom sudu. I u tom pravcu smo u takve izmjene ušli i mi i danas smo na tom istom stavu, jer držimo da širenje pitanja koja bi trebalo definirati na drugačiji način odnosno na Ustav, apsolutno ne može uspostaviti dvotrećinsku većinu u Hrvatskom saboru. Dobro, ali kada dođe taj treći korak i kad će biti potrebna dvotrećinska većina, vjerujete li da imate ruku oporbe ili će oni dalje insistirati na pitanju pobačaja Ustava? Ja mislim da je kroz ova četiri kruga konzultacija, a i same rasprave koja je bila u srpnju, a posebno posljednjih rasprava na odboru za Ustav, da postoje vrata kroz koja možemo proći, da uspostavimo sto jednu ruku i da doista ostanemo na ovim izmjenama Ustava. Iz onoga koliko mogu iščitati, postoji ipak dobra volja oporbe da se priključi ovome, jer su i oni svjesni da je doista to nužno i da uspostavimo politički konsenzus na onome gdje je gotovo identično mislimo. I ako me pitati jesam li optimistom, ja sam realan i mislim da ćemo do trećeg čitanja, kada budemo odlučivali, naći dovoljno zajedničkog interesa da u Ustav uvedemo ono na čemu smo suglasni. Jer, kao što znate, nacrt prijedloga Ustava koji je sutra je dijelom i modificiran u skladu sa promišljanjima velikog dijela oporbe ili barem onog dijela za kojega držimo da ima političkog razuma da se nešto što dijelimo kao zajednički stav to u istinu i provedemo u Hrvatskom saboru. Jesu li vam oni tijekom tih konzultacija izrekom rekli da su spremni dati ruku za ovo što ste vi predložili i u ovom modificiranom obliku, a bez njihovih zahtjeva? Rezolutno ne. Dakle, ne. Da su pa baš... na čemu onda temeljite optimizam? Pa zbog toga što sudjeluju s nama u raspravi, što i sami predlažu određene modifikacije od onoga što smo rekli na početku i što nisu niti u jednom trenutku rekli da neće podržati. Dakle, još uvijek iz naših rasprava ja mogu iščitati da postoji volja ukoliko volja onog dijela Sabora koji je nužan da bi se uspostavila dvotrećinska većina, da se na definiranju takvih zajedničkih odredaba može doći do te dvotrećinske većine.